otkako je nestao Mate Perić, ljudi se javljaju i pričaju kako su ga vidjeli na razno raznim mjestima. Međutim, ova priča, kažu neki, je upečatljiva. Djevojka, to jeste manekenka, pod inicijalima L.A., koja je na svom Instagramu i objavila da je u Minhenu vidjela momka koji je identičan kao i Mate Perić, za Informer otkrila je i sva detalje ovog susreta. Sa mnom je bila i moja mama koja ga je također vidjela, a pošto je čita vijesti, znala je ko je Matej. Znala je ko je Matej i kako Matej izgleda i rekla mi je nakon što je pored nas prošao čak 3 puta, molim te pozovi nekog jer taj čovjek ima njega kao ja tebe, misleći da njegovog oca Nenada, rekla je ona pa i nastavila. Ispostavilo se po opisu ljudi koji su mi pisali da je zaista tako visok. Posle sam pokušala da stupim u kontakt sa policijom i jedan od mojih prijatelja iz svijeta mode mi je dao kontakt, ali za sada nisam uspjela da pričam ni sa kim, rekla djevojka. Za Informer, svakako letim za Beograd u nedjelju pa ću da odem do policije jer vjerujem da je svaka informacija mnogo bitna. Žao mi je što nisam dozvolila mami da ga slika, bilo mi je baš neprijatno. Nadam se da će policija da uradi svoj, nadam se da je to on. Ako nije, onda je blizanac. Prosto je zaista nevjerovatno koliko oni liče, rekla je djevojka. Mate Perić, svi znamo kada je nestao. Da li ova djevojka vidjela zaista Mateja ili njegovog dvojnika, ostaje nam da saznamo.